Put oslobođenja, put povjerenja. Odblokiran je rad vlade federacije, tvrdi to premijer federacije Fadil Novalić nakon hitne sjednice koja je održana danas u Mostaru. Očito je za deblokadu rada trebala hitna sjednica, ali i prijetnje poljoprivrednika. Naime, poljoprivrednicima su obećani poticaji koje su tražili od vlade i zbog kojih su bili najavili žestoke prosvjede. Čak i zaprijetili ministrima da moraju biti na sjednici. Vjerojatno u strahu od mogućih posljedica, svi ministri su prisustvovali sjednici, bez obzira na turbulencije unutar vladajuće koalicije. Također, Rusima će biti vraćen dug ako ne bi bio ugrožen uvoz plina, a izdvojen je novac za zapošljavanje mladih. Čini se, vlada radi najbolje kada joj se zaprijeti. Vlada Federacije za izmirenje neisplaćenih poticaja poljoprivrednicima osigurala je 11,5 milijuna maraka. Dug skoro 50 milijuna maraka naslijeđenih iz prethodne vlasti sada je izmiren, te ovom odlukom vlada više nema dugovanja prema ovoj kategoriji. Danas je usvojen program koji nam garantuje da ćemo do kraja mjeseca obraditi i uputiti sve zahtjeve prema Ministarstvu financija, a očekujemo od Ministarstva financija da u prioritet isplata stavi sve one obaveze koje imamo prema poljoprivrednim proizvođačima. Novac je došao u zadnji čas, kažu poljoprivrednici. Kategorični su, ne zanimaju ih problemi unutar koalicije i kadrovska rješenja. Država im daje minimalan iznos, te bar to zahtijevaju na vrijeme. Nismo zadovoljni, prezadovoljni smo trenutno. Znači, ovo je u zadnji moment urađeno, jer evo, znamo, sjetva počinje za koji dan. Znači, poljoprivrednicima su neophodne ove pare bile da kupe sjemena, da kupe đubriva i zadovoljni smo. Osim poljoprivrednika, na sjednici je bilo riječi o mladima, te je za prvo zapošljavanje i samozapošljavanje osigurano 2 milijuna maraka. To je imalo za posljedicu zapošljavanje ukupno 3.996 radnika i uglavnom vlada je izmirila do sada 23,5 miliona konvertibilnih maraka. Ovom današnjom odlukom mi izmirujemo i dodatnih 2 miliona konvertibilnih maraka prema poslodavcima. Veoma mi je žao, bila je još jedna tačka, pa je, kako se kaže, iz principijelnih razloga vlada nije usvojila da uopšte raspravljamo, bila je tačka transfer iz budžeta federacije 10 miliona maraka, također za stanove za mlade bračne parove. Vlada je donijela odluku kojom će 2 miliona maraka prebaciti kompaniji iz Moskve kako bi se otplatio dug za gas. Vlada federacije, dakle, s time je ispunila još jednu od obaveza koju redovno i svake godine donosimo. Obzirom da je danas već kraj marta, dakle, bilo je krajnje vrijeme da Vlada federacije i resorno ministarstvo ovu odluku stavi na dnevni red, usvoje kako bi ta sredstva bila transferirana tamo gdje trebaju da budu. Dakle, napravili smo još jednu premosnicu, odnosno još smo jednu eliminisali prepreku da eventualno dođe do nekih sankcija, a to te one bi se mogle ogledati kroz eventualnu prijetnju ili zaustavljanje isporuke gasa. Za srijedu je najavljena još jedna vanredna sjednica. Dnevni red trebao bi biti dugačak s obzirom na mnoga pitanja koja su na čekanju.